samo 3 mjeseca od katastrofalnih majskih poplava koje su bez domova ostavile desetine hiljada osoba, naša zemlja se ponovo suočava sa vremenskim nepogodama. Alarmantno stanje ponovo u Tuzlanskom i Zeničko-Dobojskom kantonu. Teško stanje u Banja Luci, zbog padavina poplavljeni su i dijelovi kliničkog centra Banja Luka. U poplavljenim područjima danas proglašen narandžasti meteoalarm. Na području općine Zenica najteže je u mjestima Nemila i Topčić polje, a u Žepačkoj općini u Željeznom polju i Papratnici. Mnoga sela odsječena su od svijeta. Iza mještana Topčić polja je besana noć. Bujice su donijele nove nanose s kojima mehanizacija jedva izlazi na kraj. Sva raspoloživa mehanizacija je na terenu. Na sreću, ljudski životi nisu ugroženi, a za sada nema evakuacija. To nam je prvo, znači, spašavanje ljudskih života i deblokadu putnih komunikacija, a sanaciju ćemo vjerovatno kad stane sve, kad stanu kiše.